Dobar dan, dobrodošli gospodine Butković. Dobar dan vama i svim gledateljima. Možete li dati odgovor? Evo, gospodin Tomašević se pita kakav će biti odgovor HDZ-a na ovu inicijativu za osnivanjem istražnog povjerenstva za poslijeratnu obnovu. Stav HDZ-a je tu vrlo jasan. Znači, nama je u interesu saznati punu istinu oko te teme, znači oko svega onoga što se događalo oko obnove. Naravno, u tom smislu vi znate da smo to nekoliko puta već i komunicirali kroz prošli tjedan. Ono što u ovom trenutku znamo da se određene izvidne radnje događaju na terenu. Što se tiče same odluke stranke oko istražnog povjerenstva, pričekat ćemo da se sastanu tijela stranke i predsjedništvo i nacionalno vijeće. Naravno, u tom smislu ćemo onda donijeti i odluku oko konkretnog prijedloga. Dakle, još nije odlučeno da ćete odbiti to. Mislim, u oporbi kažu da će to vjerojatno biti tako. Pa gledajte, oporba pokušava, kao i nebrojeno puta do sada i sa koje kakvim interpelacijama i smjenama ministara, istražnim povjerenstvima, naravno u susret lokalnih izbora, tražiti prostor za sebe i naravno pogledajte rejtinge tih stranaka u posljednje vrijeme, tako da ono što oporba radi kontinuirano kroz cijeli mandat i u prošlom sazivu i sada je da destabilizira vladu i državu i u tom smislu Oni to rade i dalje. Koliko su oni iskreni, koliko oni žele pravu istinu, to je sad po meni sekundarno pitanje, ali nama je istina bitna i u tom smislu ćemo se i postaviti. Pa to sam baš htio pitati. Ako kažete i vi da vam je bitna istina, onda što bi vam smetalo da se to istražuje kroz istražno povjerenstvo na stranu ove istrage institucija? Pa gledajte, vi imate to su stvari koje su za institucije, to su stvari kojima se ne politizira, to je po meni tako. Tako da ako DORH radi izvidne radnje, ako će krenuti nakon predistražnih radnji u nekakve istrage i tako dalje, naravno to mi ne znamo, to ćemo vidjeti što će DORH reći, onda ne znam da li je potrebna uopće politizacija takve jedne teme. Jer svako istražno povjerenstvo u Saboru je više politizacija nego način da se dozna prava istina i odgovornost nekih ljudi. Sva istražna povjerenstva do sada su pokazala da je to tako. Koliko ja shvaćam, oni strahuju od toga da se to ne pomete pod tepih, jer ne znam, među ljudima koji bi mogli eventualno biti odgovorni ili su sudjelovali u tom procesu je i vaš župan, mislim HDZ-ov, gospodin Žinić, koji je bio glavni nadzorni inženjer u to doba u ministarstvu. Pa rekao sam vam na početku, nikome nije u cilju nešto staviti pod tepih. Ovo su vrlo ozbiljne stvari, ukoliko su se dogodile, ukoliko je istina ono o čemu su mediji pisali nekoliko posljednjih dana, da je ta obnova napravljena na loš način, ne znamo je li to tako. Ovo je isto i bio jak potres i situacija je takva da vi ne znate u ovom trenutku što je prava istina i tko je tu odgovoran, ali ono za što će se zalagati HDZ i vlada je da se sazna puna istina i da naravno ako postoji bilo čija odgovornost, naravno da taj odgovara. Dakle, neće biti nedodirljivih? Neće, sigurno. Dobro, ajmo sad na meritum stvari. Utvrdili se zaista da, kao što svjedoče vlasnici tih kuća, oni i sami znaju tada da nije ugrađivano dovoljno armature, da su nekvalitetni materijali neki bili i tako dalje, što sad kažu je ostavilo traga i vidi se na kućama da su dobile, neke su i srušene. Što bi vi mislili o tome? Kako je to moguće da se to tako radilo onda? Ako je to istina, ponavljam, onda to nije dobro. Onda to nije dobro, znači da netko ko je imao projekt, ko je za njega odgovarao, ko je imao nadzor nad tim projektom, nije odradio posao kako treba. Znači, to vam je vrlo jasno. Ako imate obnovu određene kuće ili izgradnju određene kuće, imate projekt koji je verificiran, koji ima građevinsku dozvolu, imate nadzor koji mora pratiti čitav niz, odnosno čitav tijek te obnove i izgradnje da bude onakva kakva je po projektu, ako se utvrdi da to nije tako, ako se utvrdi da su tu određene anomalije, odnosno da je rađeno, da se štedilo na materijalu, da nije ugrađeno dovoljno željeza ili ne znam čega, na primjer, u tom smislu imate odgovornost ljudi koji su se potpisali na projekt, koji su bili nadzor na tom projektu i tu su stvari vrlo jasne. Ali pustimo, teško je sad u ovom trenutku još reći bilo
šta, ja nemam zaista informacija da bih mogao reći da je netko odgovoran, da bih mogao reći da postoji bilo čija odgovornost, tako da morat ćemo pričekati da struka i naravno institucije odrade svoj posao. Drugo sporno pitanje je ta reakcija nakon potresa države. Čuli smo to i premijera više puta koji je neka pitanja, pa i novinarska, nazvao ili usporedio sa demontiranjem države. S druge strane, bilo je nekih situacija na terenu, pa i onda informacija koje su dolazile recimo iz robnih zaliha, zbog čega oporba i sad najavljuje i tu neku svoju inicijativu, gdje je jasno da stvari nisu bile spremne. Pa ne bih rekao da je tako bilo. Ja vam moram reći da nakon što se dogodio potres 29. odnosno 30. Evo, ja ću vam reći nekoliko primjera iz mog resora, budući da pokrivam promet, infrastrukturu. Mi imamo zaista puno šteta i na državnim cestama, naravno i na prometnoj infrastrukturi, željeznicama, evo željeznički kolodvor u Sisku je srušen i tako dalje. Mi smo već u subotu 2. siječnja imali snimljenu situaciju i statičku i sve ono što se dogodilo oko ovih većih objekata, mostova koji su također bili oštećeni. Tako da generalizirati i reći da država nije radila svoj posao, to nije tako. Mi smo se odmah, čim je to došlo, i na razini vlade iskoordinirali. Mi smo krenuli u akciju svaki resor, naravno u svom dijelu, i u tom smislu reći da smo mi spavali, da nismo radili posao, mislim da nije istina. I u tom smislu je naravno i premijer, a i dužnost je svakog od nas ministra reagirati, jer tu postoje sada određene, neću reći, ne želim nikoga optužiti, ali znate, u svemu ovome netko vidi priliku da dobije neki politički poen, u svemu ovome netko vidi priliku, jer naravno idemo ususreti lokalnim izborima, pa će sada netko svaliti sve na vladu, reći vlada nije odradila svoj posao. Osobno smatram da ova vremena u kojima smo se našli, a teška su vremena, nisu vremena za politizaciju, nisu vremena za strančarenje, nego tu moramo svi zajedno odigrati ovu utakmicu najbolje što možemo, koordinirano, zajednički, da tim ljudima koji su nažalost doživjeli ovu tragediju što prije mu vratimo život. I u tom smislu vlada čini sve. Vi znate i ovo posljednje vrijeme sve ono što se radi i financijski i osnovanje i stožer i to sad ima glavu i rep, ali moramo biti svjesni toga da je to jedan proces koji će trajati. Mi ne možemo u roku 2-3 mjeseca obnoviti sve kuće, ne možemo vratiti život onakav kakav je bio i prije potresa. Naravno, treba tu reći da je i Banija, odnosno Sisačko-moslavačka županija, inače i prije ovog potresa jedno područje gdje su ljudi teže živjeli u odnosu na ostatak Hrvatske, tako da se dosta toga tu sada posložilo i ovo je pravi trenutak da cijeli taj proces postavimo i on će se postaviti na zdrave noge i da se naravno što prije završi i da to bude sve obuhvatno. Dobro, jasno je, kao što je rekao premijer, da ne može sve biti kao u apoteci dan, dva ili tri poslije potresa, ali postoje neke stvari i situacije koje dosta zbunjuju. Jedna od njih je evo i ta prehrana o kojoj slušamo sad. Gospodin Medved kaže da nisu došli volonteri, onda bi ova državna firma koja ima konobare i kuhare, njih preko 1000 preuzela posao. Pa zašto to nije preuzela drugi dan odmah, nego je pustila da tamo se samo organiziraju ljudi? Ma dobro, gledajte, ovo je jedna situacija, izvanredna situacija. Ne nalazimo se mi svaki dan u ovakvim situacijama. Vi kad imate razoran potres, kad imate ljude koji su uplašeni, koji bježe, naravno neke druge ljude koji žive u istoj državi, koji žele pomoći, ne možete im zabraniti da tamo dođu i da oni pomognu tim ljudima. I to se je dogodilo. To je zaista, treba pohvaliti čitav hrvatski narod, jer su se svi organizirali putem Crvenog križa i volonteri. I naravno da su ljudi, kako vrijeme bude odmicalo, ostaće država, ostaće sustav. Sve će biti manje volontera, sve će biti manje te pomoći, što je normalno. Svi će se ljudi vratiti svojim životima, vratit će se u svoje krajeve, ostaće ljudi koji žive tamo i naravno država koja ustrojava i ustrojila jedan sustav koji funkcionira. I ja mislim da ne treba stvarati paniku, ne treba, naravno kritike su uvijek dobrodošle, ali ponavljam vam, idemo dobrim putem, polako se vidite da je vlada i osigurala tih 110 milijuna eura iz europskih sredstava, znači preraspodjelom sredstava odmah se je reagiralo i financijski, jer taj segment financiranja je ključan na kraju. Znači naravno,
rušenje, u prvom redu uklanjanje opasnosti naravno na samom terenu, ali najključna stvar će na kraju biti i financijska konstrukcija koju vlada je u većim dijelom polako i zatvara. Tu su nam europski fondovi, tu su zakon, izmjene zakona koje idu, evo i ja u svom resoru pripremam neke stvari koje ću predložiti na vladu. Tako da ja sam optimist, mislim da to ide sve skupa jako dobro i evo ponavljam, pozivam sve, pa i sve političke stranke da se na neki način maknu od politiziranja, da se maknu od dnevno političkih poena, jer to sve skupa na kraju nije dobro. Dobro, pa sami ste rekli da je kritika dobro došla, ja vas zato i pitam ove neke stvari i pitali smo i ostali novinari tijekom ovih dana tu situaciju u robnim zalihama gdje kontejneri su potrošeni za COVID i za potres u Zagrebu, ok, ali u samom zakonu piše da se sva roba mora zanoviti za slučaj neke nove katastrofe, a mi smo je naručili nove kontejnere tek 22. prosinca, nekoliko dana prije ovog potresa. Je li to moglo prije? Ne mogu vam reći zaista o robnim zalihama, nemam taj podatak, nisam upoznan s tim. Međutim, ono što znam da je predsjednik vlade tražio da se i održao se sastanak u vladi i naravno i od ministra Horvata i ministra Ćorića da se i domaći proizvođači uključe u hitnu, da se naprave kontejneri za ljude. I ono što je bitno da je tu i turistički sektor, vidite da će dio tih kontejnera doći iz turističkog sektora, imat ćemo vrlo brzo situaciju na terenu. Da će situacija sa pokretnim kontejnerama, pokretnim kućicama, novim, naravno i onim koji su već u vlasništvu i turističkog sektora, biti na raspolaganju državi, da će se to pitanje vrlo brzo riješiti. Znači, tu jednostavno nije bilo ni u jednom trenutku da netko nije radio svoj posao. To ja ocjenjujem, dio sam vlade, mogu vidjeti i naravno, ponavljam, to je situacija vrlo teška. Ne možete vi preko noći riješiti sve, ali da postoji u ovom trenutku stožer, na čelu stožera je potpredsjednik vlade gospodin Medved koji ima autoritet, koji je vrlo brzo posložio stvari, iskoordinirao i nas ministre, mi imamo svako od nas ima tamo u tom stožeru i ljude najsposobnije, državne tajnike koji dnevno rješavaju stvari, tako da evo sve to skupa po meni, kako ja ocjenjujem, ide jako dobro. Dobro, što se tiče vašeg resora, štete su u ovom prometnom dijelu 80 milijuna ako se ne varam. Cestovne infrastrukture, tako da. Je, koliko ste spremni ili u mogućnosti brzo riješiti sanaciju da se to ne protegne i ne traje predugo, a neovisno, ne znam sad o zakonu o obnovi ili nekom novcu da. Koji se čeka od nekog? Mi nećemo čekati novac, nismo, štete što se tiče cestovne infrastrukture državnih cesta koje su u ingerenciji Hrvatskih cesta su negdje oko 80 milijuna kuna, za to su osigurana odmah sredstva u financijskom budžetu Hrvatskih cesta. Oni su već 2. siječnja imali kompletno snimljenu situaciju i sanacija mostova, klizišta, državnih cesta ide. To, naravno, Zakon o javnoj nabavi vam daje mogućnost hitnog ugovaranja. Ne morate postupak javne nabave provoditi klasično, znači čekati žalbe i sve to skupa, nego to ide skraćenim postupkom. Drugo, što se tiče ostalih cesta, županijske ceste, ja sam prošli utorak tamo, održao sastanak sa ravnateljem ŽUC-a, on je procijenio negdje da su sada u ovom trenutku, naravno to će i narasti jer nije imao cijeli pregled, negdje oko 20 milijuna kuna, vlada će donijeti odluku na sljedećoj sjednici vlade, sljedeći tjedan, ne ovaj četvrtak nego sljedeći, pomoć od 20-25 milijuna kuna da se saniraju sve županijske ceste, a što se tiče lokalnih nerazvrstanih cesta koje su u ingerenciji gradova i općina, još uvijek te podatke skupljamo i tu ćemo intervenirati, tako da što se tiče cestovne infrastrukture nećemo trebati čekati europska sredstva, za to će postojati sredstva, ponavljam, i u proračunu ministarstva i u proračunu Hrvatskih cesta. Znači, to bi moglo biti, što se cesta tiče, onda neka nova prilika, rekao mi je vaš kolega potpredsjednik vlade Milošević da je s vama razgovarao o tome da se ova neka mjesta koje nemaju tu lokalnu cestu sad kako treba, nego je blatnjava i zapuštena, sad zapravo nakon ovog potresa poboljša. Da, ja kad sam bio tamo pa sam im rekao, ljudi, ovo je prilika da i naravno neke ceste koje vode do nekog zaseoka, naravno koje su makadamske ili tako dalje, vode se kao lokalne, odnosno nerazvrstane, ovo vam je prilika da ih neke od njih i obnovimo. Naravno, to treba vidjeti koliko je tih cesta, ponavljam, svi gradonačelnici
gradonačelnici i načelnici u Sisačko-moslavačkoj županiji, ja sam tražio to od župana da s njima stupi u kontakt, da oni to pripreme. U tom dijelu ćemo naravno pomoći, ponavljam, da se kompletno cestovna infrastruktura kvalitetno riješi na području čitavo Sisačko-moslavačke županije. Dobro, spomenuli ste željeznicu, kakva je tu šteta? Znamo da je obnavljena ova pruga i tamo glavni kolodvor u Sisku. Da, što se tiče pruge, od Zagreba prema Sisku nije bilo, na samoj pruzi nije bilo nikakvih oštećenja, ali je, kao što ste rekli, kolodvor u Sisku je djelomično srušen. Mi ćemo u suradnji sa, budući da je on zaštićeni spomenik kulture, sa konzervatorima pripremiti sada obnovu tog objekta. Privremeno je izmješten kolodvor u kontejnere, tako da funkcija kolodvora je u ovom trenutku u redu. On radi. Tu je bilo i 5 stanara u samoj zgradi koji su privremeno smješteni i izvan Sisačko-moslavačke županije, neki u Veliku Goricu i tako dalje. U tom smislu ćemo sada zajedno sa uredom za stambeno zbrinjavanje dio tih ljudi vratiti u Sisačko-moslavačku županiju iz razloga što počinje škola, djeca idu u školu i tu će se naći rješenje da se oni vrate privremeno dok se kolodvor ne obnovi. Znači, što se tiče željezničke infrastrukture, nije bilo značajnih oštećenja osim kolodvora u Sisku i malo kolodvor u Lekeniku, ali tako da željeznica nije pretrpila veću štetu. Dobro, taj kolodvor je netom obnovljen za 50 milijuna kuna, čini mi se. Kako to da se srušio? To bila riječ samo o sanaciji? Ili... Ne, nije bio obnovljen kolodvor. Kolodvor je obnovljen prije 20 godina. Mi smo ovaj dio, što se tiče kolodvora, obnovili peronski dio i on je ostao. Zapravo ispasio je sam objekt jer je pojačana ta konstrukcija, pa se veći dio zgrade nije mogao ni srušiti. Znači, sama zgrada nije obnavljena u ovom dijelu, ali što se tiče onog pothodnika, novih perona, to je sve ostalo, Bogu hvala. Dobro, na mjestu. A sad ako će se ići u obnovu ovoga, to prema zakonu i mora biti onda i konstrukcijska obnova, pa će ta zgrada onda biti sigurna i za potres, jel? Apsolutno. Samo ponavljam, zaštićen je spomenik kulture, pa ćemo morati tražiti posebne uvjete konzervatora. To je sad procedura koju vi ne možete ići odmah riješiti kao ove ceste. Znači, tu ipak ćemo morati i projektnu dokumentaciju, to će malo potrajati. Dobro, kad već govorimo o potresu, vi ste oslobodili plaćanja cestarine na autocesti A11 do 31. Prvo je to bilo do 4. čini mi se, pa onda produljeno. A što se tiče same te ceste i priče o novom početku, je li sad prilika da se ta cesta koja će gradnja započela još 2006. a zadnji komad izgrađen 2015. odnosno pušten u promet, dovrši, pa da to bude neki poticaj da tamo neko dođe živjeti i raditi? Pa gledajte, čim se dogodio potres, znači on 29. odnosno 30. odmah, ja sam, naravno, premijer me nazvao i rekao da li možemo osloboditi plaćanja od cestarine, ne samo ljude koji žive u Sisačko-moslavačkoj županiji, koji su nažalost doživjeli ovaj potres, nego i sve one koji dolaze tamo, volontere, pomoć, Crveni križ, a na ostalim dionicama autocesta u Hrvatskoj gdje je upućena pomoć prema Sisačko-moslavačkoj županiji su i ti ljudi bili oslobođeni, znači na ostalim, i jesu još uvijek na ostalim dionicama. Ta odluka vrijedi do 31. siječnja, isto tako smo donijeli oslobađanje od plaćanja i karata u željezničkom prometu, isto tako na području Sisačko-moslavačke županije. Što se tiče infrastrukturnih radova novog ulaska u grad Sisak, to je novi most preko Odre i onaj ulaz koji je zaista neadekvatan, taj natječaj je krenuo prije par mjeseci i prije potresa, to je negdje 60 milijuna kuna, natječaj je pri kraju, znači odabrani je izvoditelj, međutim uložena je nekakva žalba, čekamo rješenje DEKOM-a, tako da ćemo, mi smo to i prije zapravo potresa, taj novi ulaz u Sisak sa dvotračnom cestom, ponavljam, projekt vredan 60 milijuna kuna, on je pred ugovaranjem. Što se tiče autoceste i završetka autoceste prema Sisku, Hrvatske autoceste planirale su u ovoj godini i bez potresa krenuti u gradnju objekata, znači na samoj dionici autoceste, tako da smo, on je već u planu za 2021. godinu i naravno čitava dionica još uvijek nije financijski zaokružena osim objekata za koje će se natječaj raspisati, znači vijadukata i tako dalje, a ovaj dio punog profila, naravno razgovarat ćemo
s međunarodnim kreditnim institucijama kako bi, budući da je HAC prošao i restrukturiranje i da je u puno boljoj financijskoj situaciji nego što je to bio prije, da dobijemo povoljan kredit i da to konačno izavrši. Znam da se tu planiralo iz ovoga programa oporavka povući neki novac, jer u ovom prethodnom razdoblju nije više bilo zbog Pelješkog mosta novca, ali može li se sad u ovakvoj situaciji možda reći evo za takav jedan projekt da je to neka vrst novog dila za taj dio Hrvatske koji je jako blizu zapravo Zagrebu, a vidjeli smo sada užasno zapušten i uvjeti u kojima ljudi ondje žive su loši, da to bude zalog za tamo ostanak ljudi, a ne samo da im se kuće obnove pa da tamo nikoga ne bude, ne može doći pravom cestom. Nekoliko je načina završetka te autoceste. Po mojim informacijama, nemojte me, nisam 100% siguran, to je negdje oko 500-600 milijuna kuna je ta vrijednost investicije punog profila do Siska. Mi možemo tražiti naravno sredstva i kroz mehanizam za otpornost ili kroz COVID fond, ali ponavljam, i međunarodne kreditne institucije poput Svjetske banke, poput EPRD-a su danas uz vrlo povoljne, niske kamatne stope spremne financirati. Po istom tom modelu radimo i 5C koridor, znači završavamo autocestu do Mađarske, tako da apsolutno autocesta prema Sisku je, ponavljan, i prije ove situacije bila u planu Hrvatskih autocesta, a sada naravno je, vjerojatno će se to i ubrzati. Dobro, a što je s ovim projektima koji su u tijeku u drugim dijelovima Hrvatske, prije svega Pelješkim mostom, ovo je godina u kojoj bi on trebao biti završen, jel? Da, što se tiče samog mosta, ja ću evo krajem ovog tjedna obići pristupne ceste, bit ću na mostu dolje. Situacija je jako dobra, usprkos koroni, znači vi znate da veliki infrastrukturni radovi u ovih godinu dana nisu zaustavljani, čak naprotiv, mi smo normalno se je gradilo u Hrvatskoj, i Pelješki most, i Istarski ipsilon, i 5C koridor, i svi luke, ne znam, svi veliki infrastrukturni projekti. Što se tiče samog mosta, do kraja ove godine bi trebao most biti završen. Naravno, sa pristupnim cestama bi to sve skupa i uporabnom dozvolom trebalo biti u funkciji negdje do 4. ili 5. mjeseca sljedeće godine, 2022. Tako da, evo, situacija je dobra, radovi idu dobro, nadam se da neće doći do bilo kakvih izvanrednih okolnosti, da naravno ova godina koja je za nas zaista je najgora, da tako kažem po navodnicima, da u ovoj godini ipak će se stvari smirivati i što se tiče korone i što se tiče potresa, pa onda time i većom vjerojatnosti da neće doći do određenih stvari koje mogu zaustaviti završetak Pelješkog mosta. Dobro, to kad kažete 4. ili 5. mjesec sljedeće godine, to bi bilo ovo privremeno rješenje ili očekujete da će tad biti gotove? Ne, mi bi trebali završiti kompletno pristupne ceste do travnja, odnosno svibnja, i do početka turističke sezone sve pustiti u funkciju. Dobro, ali ćemo se mi mostom moći voziti prije s ovim privremenim rješenjem, ili? Tako je. To bi bilo kad? To bi bilo, a čujte, ako bude gotov do kraja godine, procedura uporabne dozvole, tehničkog pregleda, to će trebati još neko vrijeme, znači teško mi je sada reći, on bi trebao do 15.11. biti završen. Znači, to je ugovorom sa izvoditeljem da bude gotovo do 15.11. Nakon toga vi pokrećete proceduru tehničkog pregleda i tako dalje. To će potrebati možda mjesec, dva, i nakon toga... Dobro, će vam se isplatiti onda ovo privremeno rješenje, ako će ono već biti... On će biti rješenje i privremeno, ali će biti u korist kasnije. Tako da ništa neće. On će biti možda jednim dijelom privremeno, ali kasnije će isto biti dio cijelog projekta, tako da sve skupa ima smisla. Dobro, pratit ćemo to naravno s Pelješkim mostom. Druga situacija vezana uz koronu je naravno stanje u ovom prijevozničkom sektoru i na zemlji i u zraku. Puno je bilo priče o tome što je učinjeno za autoprijevoznika. Oni su i dalje nezadovoljni, imali tu pomaka, hoće li biti bolja situacija za njih i što će biti s Croatia Airlinesom? Hadošite, promet je naravno uz turizam najpogođeniji, to znamo. Mi smo u srpnju mjesecu prošle godine pokrenuli na vladi odluku o 600 milijuna kuna pomoći prometnom sektoru i u tom dijelu su i povratna sredstva. Evo posljednji dana čujem da su dosta odobravaju i krediti u HPB-u i tako dalje preko HAMAG-a. Tako da i veliki prijevoznici, a i oni manji imaju određene, naravno, pomoć koja je
u cijelom ovom paketu i za očuvanje radnih mjesta i tako dalje, oni su svi korisnici toga. Očekujemo da će se to sve skupa sada smiriti i da će situacija ići na bolje, tako da i sami problemi će se vjerojatno smanjivati, a do tada su s ovim sredstvima i sa onim što je vlada osigurala i osigurava i dalje, i to ide sad kroz daljnje mjesece, da će svi preživjeti, držati glavu iznad vode, da tako kažem. Što se tiče Croatia Airlinesa, vi znate da smo mi imali intervencije određene od strane države u Croatia Airlines. To smo radili po uzoru i na druge države Europske unije i svijeta, jer u zračnom prometu je došlo do kompletno blokade. Mi smo evo za prošlu godinu imali ostvarenje, pad je 81% u odnosu na 2019. godinu. To vam govori zapravo da je situacija vrlo teška i u tom smislu je vlada donijela odluku oko dokapitalizacije i zajma dioničara u iznosu od 600 milijuna kuna, a onih 90 i nešto milijuna kuna ćemo dobiti iz Europske unije. To je ona šteta koju zapravo pokriva za vrijeme lockdowna u odnosu na 2019. godinu. Tako da Croatia Airlines će preživjeti, mi ćemo se... Nećete ga ukinuti kao u Crnoj Gori što su ukinuli svoj? Pa nećemo ga ukinuti, to nije bilo nikad opredjeljenje ove vlade. Dobro, i recite nam na kraju još ovaj veliki projekt automatske naplate cestarine. Tu su neki rokovi bili za natječaje kraj prošle godine, početak ove, ali je to sve zbog korona krize bilo pomaknuto. Imate neki novi rok kad bi se moglo voziti po hrvatskim autocestama na taj način? Da, jedan od projekata koji je bitno financiranje, to je projekt nigdje vrijedan oko 100 milijuna eura. HAC ne može to raditi iz svojih sredstava i isfinancirati, pa tu tražimo naravno pomoć. I u tom smislu je to jedan od udarnih projekata koji u prometnom sektoru govorim, koji je naravno, jer se bazira zapravo na digitalizaciji i na zelenoj podlozi, što je jako bitno danas za projekte koji se financiraju i financirat će se od strane Europske unije, odnosno mehanizma za otpornost. I to je jedan od projekata koji smo naravno u tom dokumentu predvidjeli za financiranje. Čekamo zapravo preliminarno da vidimo da li može to proći sutra i onda ćemo raspisati odmah natječaj. Dobro, ali što biste rekli, znajući tu dinamiku, bude li to u redu? Kad bismo se onda mi mogli voziti autocestama na taj način? Po mojoj procjeni, ako bude odobreno financiranje, negdje u 2022. 2022. Tako je. Dobro, gospodine Butković, hvala vam lijepo što ste bili gosti. Hvala i vama.